Siniša Hajdaš Dončić, potpredsjednik Hrvatskog sabora i zastupnik SDP-a, moj je prvi današnji gost. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama, hvala vam lijepo. Pokušava li oporba neosnovano optužiti HDZ za lov u mutnom? Pa vidite, njima trenutno, ako gledamo onako racionalno, odgovaraju da izbori budu što je moguće brže. Dakle, to je neki vjerojatno početak 7. mjeseca. A mi u SDP-u smatramo da bi to apsolutno bilo neprimjereno, reći ću i nelegalno, sa neke etičke i pravne strane, jer mislimo da se kampanja ne bi mogla odvijati normalno. E sad vidit ćemo šta će odlučiti vladajuća većina, ali moramo biti svjesni da toj vladajućoj većini da njima treba i podrška takozvanih Bandićevih kolega i kolegica iz Sabora, tako da se onda Sabor može zapravo sam raspustiti. Dakle, postoji ta opcija da oni rade izbore prije 15.7. Dakle, on je sad onako na nekom honeymoonu su, rejting njim raste, Beroš je vrlo popularan, dakle, vjerovatno bi oni kao politički blok to iskoristili, ali mislim da bi to bilo kontraproduktivno i za hrvatsko društvo i za razvoj liberalne demokracije u Hrvatskoj. Nemojte reći da vas nagovaram da buljite u tuđe dvorište, ali postoji jedan problem unutar HDZ-a koji sigurno ipak komplicira situaciju Andreju Plenkoviću, a to je činjenica da unutarstranački izbori nisu provedeni do kraja. I to je točno. A sa druge strane, ako mi dozvolite, ako pogledamo malo ono makroekonomske podatke što će se dogoditi u Hrvatskoj, dakle imat ćemo nekakvih 70 milijardi kuna, ukupno 30 milijardi s rashodovne strane, 20 što će dodati za neke ove mjere koje se provode, dakle tih 30 milijardi manje od poreza PDV-a dobiti trošarina, 20 milijardi kuna koje oni trebaju refinancirati, dakle dolazimo na 70 milijardi kuna koje država treba do konca godine osigurati. E sad, ja mislim da se generalno neće dogoditi što se tiče financiranja iz sustava ništa. Jedan dio su oslobodili od banaka, dakle, imaju 10 milijardi kuna jer su smanjile stopa obvezne rezerve s 12 na 9%, banke su zaradile bar 1,5% kamate, dakle, tu su riješili prvih 10 milijardi, izdaće euro obveznicu, imat će zapravo i jesen sigurno. Tako da, definitivno, premijer može i kalkulirati kada se njemu najviše isplati ići na izbore. Tako ako podvučemo crtu, možda zbog ovog, reći nekog emotivnog dijela, one euforije honeymoona, odgovaramo iz tog trenutka izbori što je moguće ranije, a sa druge strane, osim, da tako kažemo, na mikroekonomskim nekim stvarima gdje će se neke stvari mijenjati, generalno vam se do konca godine u državi neće događati ništa. Neće se ni smanjivati u sljedećih 3 do 4 mjeseca plaće u javnom sektoru. Biće možda nekakvih malih korekcija, osim plaća dužnosnika, što je na razini statističke greške. Tako da Plenković generalno može krenuti na jesen, na izbore, što bi zapravo i za društvo bilo bolje. Vidjeli bi svi zapravo da li postoji neko normalno vrijeme i normalan period za jednu normalnu predizbornu kampanju. Ako mogu pratiti ovakvu vašu slijed zaključivanja, onda je zapravo 2021. ta u kojoj će svi problemi vezani za koronavirus doći na naplatu. Gledajte, vrlo jednostavno. Dakle, odgovorno tvrdim da ove godine će se država zadužiti, dakle, po nekakvoj normalnoj kamatnoj stopi, ali što će se dogoditi? Dakle, nama će dug opće države sa 74%, dakle, porasti na 97-98%, a udio javnih rashoda koje sam sad na 46%, u omjeru sa BDP-om će vam porasti na 56%. E, sad, koja je posljedica tog? Znači, ako me pratite. Dakle, posljedica je da će jednostavno sljedeće godine Hrvatska se više neće zaduživati po povijesno niskim stopama, nego ta stopa će rast kao što je bila 2009. 2010. Jer ponavljam, banke su vam još uvijek dobitnici, dakle, u ovoj velikoj igri, novčarskoj igri između država i poslovnog sektora, isto tako je kao i građana, dakle fizičkih i pravnih osoba. Tako da ona vlada koja dođe sljedeće godine, dakle to će biti jedna ona rock and roll vlada, znači koja će imati velike probleme, dakle da rashode koje su nabujali pokuša staviti i zapravo napraviti nekakve suštinske promjene u društvu. Ali dakle, to ne znači reforme otpuštati ljude iz javnog sektora. Dakle, vi kad radite reformu u javnom sektoru, to radite kad je ekonomija u konjukturi, to znači kad ekonomija raste. Onda vi možete to supstituirati. Sad ne možete vi stvarati dvostruko veći broj nezaposlenih u Hrvatskoj nego što je realno potrebno. Nego mi moramo razgovarati o nekim stvarima koje se tiču jačanja produktivnosti. Dakle, ne samo u privatnom sektoru, nego u javnom sektoru. Dakle, sada je ova kriza pokazala
Što? Da se većina stvari može raditi od kuće. Znači, trebalo bi ponoviti onaj projekt objedinjavanja svjetlovoda, država bi trebala preuzeti optičku infrastrukturu, bilo preko HEP-a ili odašiljača i veza, i svakom građaninu besplatno kao ustavno pravo omogućiti jedan free paket. Dakle, naravno, vi ćete se plaćati Max TV ili nešto drugo, Sport TV, nebitno, kao komercijalnu uslugu. Ono što se tiče obrazovanja, osnovnih usluga i građanina, mora svakom biti besplatno. Evo, to vam je prva reforma koja bi vam jednostavno, dakle, društvo učinila bržom. A bez nekakvih velikih otpuštanja. Dakle, to bi se sve jednostavno selektivnim procesom događalo. Sve ove priče o smanjivanju broja općina, županija, gledajte, to su uvijek priče kad je država u krizi. Pratim to zadnjih 20 godina. Dakle, uvijek od toga nema ništa. Dakle, samo kažem, isključivo informatizacijom i digitalizacijom, što se sad pokazalo da se može, vi možete riješiti, neću reći sve, ali zapravo većinu nekakvih suštinskih problema funkcioniranja javne uprave u Hrvatskoj. Ili ovaj primjer danas, ako sam dobro pratio ministra Butkovića, koji je rekao da se odustaje od elektronske naplate cestarina. Vidite, da se sad i u krizi rekao, ne, idemo sad to raditi. E, to vam je onda takozvana ta jedna mala reforma prema cjelokupnoj nekakvoj informatizaciji ili digitalizaciji društva. Dakle, to se sad radi. Ne otpuštaju se ljudi, nego krećete zapravo sa pripremom infrastrukture za kompletnu digitalizaciju društva. Pa da možete razgovarati o Saboru. Zašto bi Sabor u budućnosti trebao zapravo svaki dan, na evo, mikro primjeru, zašto bi trebao svaki dan biti fizičko zasjedanje. Dakle, kroz razvoj nekih hrvatskih platforma i parlamenta, vi možete imati jedan dan zasjedanje, a ostalo su zastupnici na terenu. A o tome se razgovara danas, a ne za 3-4 godine krenut ćemo, osnovat ćemo povjerenstvo. To su gluposti. Vidite li vi spremnost kod ljudi koji u ovom trenutku vode ministarstva prije svega da se sada posvete nekim reformama za koje bi, ili ne bi bilo vremena, ne bi bilo razumijevanja, sluha u nekim normalnim okolnostima, ili bi nam se moglo dogoditi da se sve svede na iscrpljujuću borbu pregovorima sa sindikatima i raspravama o iznosima, osnovice i tako dalje. Ali nema potrebe, ja vam ponavljam, dakle, po mojoj logičnoj analizi, dakle, kako doći do 70 milijardi kuna koje će nedostajati državi do konca godine, 10 milijardi je već riješeno, 7 milijardi dobivate iz Europskog fonda za pomoć, dakle, za nezaposlene, znači tu ste još riješili 7. Nakon toga će vam država, garantiram, izdati euro obveznicu i još će vam se u jesen zadužiti na domaćem tržištu. Jer je, dakle, ponavljam, smanjena je stopa obvezne rezerve poslovnim bankama prema HNB-u. Znači, 10 milijardi kuna je oslobođeno. Znači, će se još nekakve uštede da je u proračunu 1,5 milijarde. Sindikati će vam pristati možda da se sad osnovica ne poveća, da se zamrze na godinu dana. I vi ste ovu godinu riješili. Dakle, HDZ definitivno vam to sada neće raditi jer se pripremaju za izbore. Dakle, sasvim je nebitno da li će ih on pripremiti u 7. ili 9. mjesecu, njemu se u makroekonomskom okruženju neće bitno ništa promijeniti. Dakle, ključna vam je sljedeća godina. A pametne države, pametne vlade bi zapravo i pametni ministri, pod navodnicima, da nekog vrijeđam. Dakle, sad bi zapravo trebali pripremati određen set mjera koje bi imale utjecaj, dakle, na hrvatsku ekonomiju sljedeće godine. Ova godina je izgubljena. Ove godine nemamo šta ni pričati više. Vidimo, hoćemo li dobiti takve mjere. U međuvremenu, nećemo. Dobro, dobili smo onda već vašu procjenu. Gospodine Hajdaš-Dončić, jučer smo i prekjučer svjedočili nečem što je možda trebalo i očekivati, ali možda je javnost previše bila zabavljena koronavirusom, pa nije bila u potpunosti spremna. Počelo je sve u Jasenovcu tijekom komemoracije. Predsjednik Milanović vrlo eksplicitno se još jednom izrazio u ustaškom pozdravu koji stoji na onoj HOS-ovoj ploči koja je bila postavljena u Jasenovcu. Nakon toga je izmještena, nakon što je poručio da smatra da te ploče sa takvim pozdravom ne bi trebale biti nigdje. Uslijedila je reakcija iz vlade premijera Plenkovića. Njegov zamjenik u stranci poručuje da nešto tako je neprihvatljivo. Pogledajmo najprije izjave. To treba baciti negdje. To nije, to nema veze sa domovinskim ratom. Kao što znamo, predsjednik Tuđman je samo vrebao trenutak kada da paravojne formacije pripoji po svaku cijelu Hrvatskoj vojsci. To je uspjelo odmah 1992. godine. Oni ko se borio za Hrvatsku i misli da se borio 1991. godine pod za dom spremni, nije se on borio za Hrvatsku državu, odnosno nije se borio samo za Hrvatsku državu, nego za restauraciju države iz 1941. godine. To je potpuno jasno. I više uvredljivo, u stvari, prema ljudima koji su poginuli i nastradali u Drugom svjetskom ratu, to ponavljati. Na kraju krajeva, Republika Hrvatska je priznata u siječnju 1992. godine,
počela je ta serija priznanja, ali Republika Hrvatska, naša država je još 1991. godine bila država. Dakle, imala je svoju de facto vojsku, Zbor narodne garde, policiju, sva državna tijela. Mi smo i u socijalizmu imali najveći broj državnih atributa. Dakle, pored takve države u ratu stvarati paravojsku, tu postoji neki drugi plan. Apsolutno neprihvatljiv takav govor. On doprinosi podjelama u društvu. Vama je poznato koliki je napor učinila ova vlada kako bi uspostavila odgovarajuće odnose. Isto tako, ono što je posebno bolno, da takav govor posebno traumatizira hrvatske ratne vojne invalide i članove obitelji poginulih, nestalih hrvatskih branitelja i sve hrvatske branitelje. I ni na koji način ne možemo dopustiti takav vrst govora. I u konačnici to nije stav Republike Hrvatske i ne može biti i toliko. I za mene je ta izjava nije dobra, ona je neprihvatljiva. Još jednom želim ponoviti da su hrvatski branitelji temelj moderne hrvatske države. Gospodin Hajdaš Dončić, čini mi se da je predsjednik razgovarao o ustaškom pozdravu, a dobio je odgovor u kojem se tema pokušala skrenuti na poginule hrvatske branitelje. Da, totalno čudan odgovor, dakle, predstavnika HDZ-ove vlade na legitimni govor predsjednika Milanovića, gdje je po mom sudu rekao samo možda jednu pregrubu riječ, a to je baciti. Dakle, ne treba niš bacati, trebali samo ukloniti pozdrav za dom spremni, a dečki koji su dali svoj život mogli su imati na tabli gdje piše da su poginuli za Republiku Hrvatsku. Dakle, i to vam je onda sprječavanje podjela u društvu. A ovo je ono klasično što se već događalo prije 4-5 godina i Josipoviću i našoj vladi, gdje se čeka nekakva rečenica da onda na taj način zapravo oni rade podjele u društvu. Dakle, a mislim da je o HOS-u, ja nemam o tome kaj komentirati, mislim da je o HOS-u sve rekao i predsjednik Tuđman, a sad i predsjednik Milanović. Dakle, tu moja priča počinje i završava. A i Krešo Beljak je bilo u HOS-u u konačnici. Rečenica koju izgovara ministar branitelja... Što ništa nije loše. Rečenica koju izgovara ministar branitelja upućuje predsjedniku Republike, kaže mu ni na koji način ne možemo dopustiti ovakav govor. Pa to je opasno. Dakle, predsjednik Republike Hrvatske, a mi smo parlamentarna demokracija gdje je predsjednik izabran izravno, dakle, predstavlja Republiku Hrvatsku. Dakle, ja isto osobno ne želim, dakle, živjeti u bilo kakvoj državi, dakle, koja se povezuje sa ustaškim režimom. Dakle, pozdrav za dom spremni je pozdrav, dakle, ustaša. Ustaše su najveća sramota hrvatskog naroda i tu možemo stati. Dakle, ne bi uopće pričao više o tome, jer je znamo ko je pobijedio u Drugom svjetskom ratu, a čak ću povući paralelu, znamo ko je pobijedio u Domovinskom ratu. Dakle, opet su Hrvati pobijedili, dakle, koji su bili na pravoj strani i u Drugom svjetskom ratu i u Domovinskom ratu. I tu priča počinje i završava. Dakle, uopće ja ne bi ulazio više u ove stvari. Gledajte, prošlo je skoro 30 godina od Domovinskog rata, od 91. do 21. Od Drugog svjetskog rata je 70 nešto godina prošlo. Ajmo mi razgovarati o digitalizaciji društva, ajmo razgovarati o nečemu što nas očeka nakon koronavirusa. Dakle, nama će u sljedećih 2-3 godine neće biti ni Drugi svjetski rat, niti Domovinski rat u fokusu. Dakle, bit će nam kako da se zapravo kao svijet, kao društvo, kako da se oporavimo od koronavirusa. Međutim, ova priča se uporno vraća, usprkos i tome što su i neki analitičari više puta javno poručivali da bi najjednostavnije rješenje bilo zapravo da se prihvati korekcija znakovlja HOS-a i na taj način se razdvoji stradavanje mladića koji su poginuli u Domovinskom ratu od ustaške simbolike. Međutim, činjenica je da ova izjava koju smo čuli ne dolazi od nekog marginalnog člana stranke, nego od zamjenika predsjednika HDZ-a. A gledajte, HDZ radi istu priču. Dakle, vidite, radi ono što je radio, ponavljam još jednom, Josipoviću i što je radio našoj vladi sa šatorom. Dakle, očekuju neku jednu rečenicu, dakle, jednu riječ i nakon toga rade neku dramu. Dakle, drame nema. Dakle, Milanović po meni, dakle, osobito sa svojim objašnjenjem dan kasnije, nije uvrijedio nikog. Dakle, on je govorio isključivo, ja to tako vidim, dakle, to je da treba ukloniti, dakle, ustaški pozdrav za dom spremni, ništa više. I da se taj problem riješi u društvu, ja više ne vidim apsolutno nikakve mogućnosti za bilo kakve reakcije, za nekakve podjele u društvu. Dakle, ajmo ono, mislim, to je logično svima.
Još jednu temu ću vas zamoliti da prokomentiramo. Svjedočili smo danas najnovije epizodi iz sage o dovođenju u pitanje demokracije u Mađarskoj. Podsjetimo, zbog sumnje u ugrožavanje vladavine prava, ta država, a i predsjednik i njegova stranka Fidesz su u poprilično napetim odnosima sa ostatkom Europske unije. Spekulira se o tome da će biti prisiljeni i napustiti Europsku pučku stranku nakon što se situacija stabilizira. U takvim okolnostima, nakon što je već do sada više puta i unutar Europske pučke stranke HDZ izbjegavao jasno zauzeti poziciju, događa se susret mađarskog i hrvatskog ministra vanjskih poslova i na tom susretu padaju ove izjave. Zahvalni smo Hrvatskoj, zahvalni smo i osobnom ministru vanjskih poslova Hrvatske, što unatoč pritisku međunarodnog liberalnog mainstreama nije stao u onaj zbor koji je proteklih tjedana mjeseci konstantno napadao i napada Mađarsku. Gospodin Gordan, naš prijatelj, stao je uz nas, uz svoje mađarske prijatelje. To nećemo nikada zaboraviti. Točno znamo kakav pritisak stavlja međunarodni liberalni mainstream na političare. Točno znamo kako se teško možemo oduprijeti tom pritisku. Znamo da su oni koji se odupiru također izloženi napadima. Međutim, od hrvatske vlade, hrvatskog ministra vanjskih poslova, tijekom proteklih tjedana doživjeli smo ozbiljnu solidarnost, a Hrvatska se nije uključila u one lažne napade koji se bez ikakve osnove provode protiv Mađarske. Znate, ono, ima jedna poslovica koja kaže Horvateš Mađarmit, a ket teštvero, a na hrvatskom je to brat uz brata, Mađar uz Hrvata, i to je jako jedna lijepa ono što nas posjeća za naše narode. Gospodine Hajdaš Dončić. Veći treš nisam u zadnje vrijeme vidio od oficijalne hrvatske politike. Kakav liberalni mainstream. Dakle, najnormalnije čak i prijatelji od HDZ-a iz Europske pučke stranke, koji su progresivni, normalni, dakle koji se pozivaju na nekakvu građanske vrijednosti, na parlamentarizam, na nešto što je normalno u 21. stoljeću, osuđuju pod navodnicima na nekako vrijedima, ali mislim, Orban ima, meni liči me nekog malog duća, jedva je dočekao neku krizu da raspusti, zapravo suspendira parlament i da počinje upravljati kao diktator. A osobito mislim iz Mađarske, gdje, koliko ja još uvijek znam, u službenim prostorijama visi karta Velike Mađarske, da je jedan dio Hrvatske, dakle sadašnje Hrvatske, u avionskim granicama Hrvatske, uključen u Mađarsku. I onda, mislim, jednostavno nemam komentara, evo, nakon svega nemam komentara. Dakle, suradnja da, ali brate mili, pazi na svoje dostojanstvo, imaj prijatelje, u Europskoj pučkoj stranci imaj prijatelje kao što su ti Angela Merkel, kao što su ti Austrijanci, dakle imaj sjevernjake, dakle ljudi koji ono cijene liberalnu demokraciju, a nemoj se povezivati sa ljudima koji su zapravo na marginama. Jer on je definitivno Mađarska pod vodstvom Orbana na marginama. Mislim, sjeti se INE, evo, ako ne znam kako drugačije da objasnim. O INI raspravljamo poprilično ovih dana, nakon što je hrvatska vlada odlučila u novu upravu imenovati čovjeka koji je prije toga savjetovao MOL i bio na odgovornim dužnostima kao kandidat MOL-a. Odgovore vladajućih za sada još nemamo na tu temu. Da li imamo odgovor mi od vladajućih o onoj kolosijalnoj preskonferenciji Andreja Plenkovića pred Božić? Evo, samo što nismo otkupili INU. Koliko već Božića prošlo? Pa baš nisam da smo nešto otkupili INU. Za sam kraj zamolit ću vas da komentirate još jednu situaciju. Danas u našem programu Dalija Orešković prozvala je SDP da se ponašate prema Povjerenstvu za sprječavanje sukoba interesa na isti način kao i HDZ, nakon što je predsjednik SDP-a Davor Bernardić, pokazalo se, podigao tužbu na Upravnom sudu nastojeći osporiti odluku povjerenstva da ga se de facto samo opomene zbog toga što je primio privatnu donaciju za stipendiju od jednog privatnog visokoobrazovne institucije. Gledajte, SDP nije u Saboru i na jednoj preskonferenciji nije javno napadao povjerenstvo da mu treba smanjiti ovlasti kao što radio HDZ, da ih treba rasformirati i promijeniti zakon. Ovo što je napravio Davor Bernardić nema apsolutno nikakve veze i ne može se uspoređivati sa
ovima što radi HDZ, jer svatko, dakle i ja ili neko drugi u bilo kojoj stranci, dakle koji dobije određeno rješenje, može se žaliti drugostupanjskom organu. Koliko sam ja shvatio, dakle on se isključivo žalio drugom stupnju. Dakle, to ne možemo izjednačavati nikako. Vidjet ćemo kako će i ta priča završiti. Gospodine Hajdaš Dončić, hvala vam na gostovanju. Hvala i vama i ugodan dan.